Ja vas sve lijepo pozdravljam. Ja sam prvi put s vama, pa ću iskoristiti priliku prezentirati svoj sindikalni rad, ne pretjerano, ali onako vrlo osnovno, pa molim Jovicu da krenemo dalje. Zapravo, tko sam ja, to je jako važno, ja radim u praksi. Već 10 godina radim u Hrvatskoj udruzi sindikata u Zagrebačkom uredu i radim isključivo sa radnicima, znači izravno sa radnicima, zastupam na sudu, područje rada je moje istraživanje, a ono što između ostalog u čemu sam aktivna, aktivna sam u tom dijelu da sam predsjednica žena HUS-a od 2007. godine i na međunarodnoj razini zastupam svoju središnjicu i pratim pitanja žena u svojoj središnjici koja okuplja oko prilike oko 30% žena. I mogu se pohvaliti suradnjom sa novim sindikatom s kojim zajedno radim i sa kolegama Marijom Ivekovićem i Tomislavom Kišem, tako da je to jedini sindikat koji je u Hrvatskoj ugradio kvotu za žene. Ali kada se biraju nekakva tijela izvršna u njihovim sindikatima, onda oni imaju kvotu za podzastupljeni spol u odnosu na 40%, što nema niti jedan sindikat u Hrvatskoj trenutno. Što se tiče tržišta rada, ja ću vam govoriti o nesigurnim oblicima rada, više sa nekakvim dijelovima iz prakse. Ono što je u ovom dijelu, to su nekakvi fokusi onoga što mi pratimo. Mi pratimo zaštitu žena i radnika s obiteljskim obvezama kroz kolektivne ugovore, gdje kolektivno i pregovaram i često sam u timovima za kolektivne pregovore. Rad na određeno vrijeme i druge oblike nesigurnog rada ću u drugom dijelu više objasniti. Vezano za zaštitu materinstva, rodiljne, roditeljske dopuste, to je fokus nama od kad sam počela raditi upravo na pitanjima zaštite žena. Rodne razlike u plaćama, danas ćemo tu samo spomenuti, obzirom da razlike u plaćama vuku i razlike u mirovinama, a one izravno idu prema siromaštvu žena. Usklađivanje obveza rada obiteljskog i privatnog života jedna je od glavnih tema koje obuhvaća i Zakon o ravnopravnosti spolova. I to onako se vrlo često lijepo naglašava, međutim to je jedna od najvećih problema i sindikalnog rada i sindikalnog pregovaranja. Jer mi ne pregovaramo samo kolektivno kada su kolektivni pregovori, nego kada su negdje problemi, onda izravno s poslodavcima rješavamo probleme, a veliki dio problema upravo ide na taj dio usklađivanja obveza rada obiteljsko-privatnog života. Šta to znači konkretno? Konkretno znači da, ne znam, radnica ima djecu i ne može raditi u drugoj smjeni, problemi noćnog rada, koji je danas ne toliko prisutan kao nekad, ali postoje. Diskriminacija na tržištu rada je posebna tema, pa s tim se danas nećemo niti baviti, ali mogu preporučiti zadnji vodič koji smo radili zajedno sa Uredom pravobraniteljice za ravnopravnost spolova i ima ga na njezinoj stranici u PDF formatu, pa koga zanima može pogledat, ili ćemo preko vaših kolegica, ako nekoga bude interesiralo, proslijediti putem maila. A sad dalje o nedostatku i nesigurnosti radnih mjesta, pa prelazimo na sljedeći slajd. Tko je nesiguran danas na tržištu rada u Hrvatskoj? To su nezaposleni radnici koji rade, ali ne primaju plaću, nažalost njih ima. Ja sam danas bila u pogonu DTR-a koji je 3 mjeseca ne dolazi plaća. Radnice su pre tome dali da idu u štrajku i završe agoniju ili da tu agoniju produlje još neko vrijeme sa nadom da će se nešto riješiti. Rad na crno u Hrvatskoj nije prisutan kao prije 10 godina kada sam ja počela raditi, međutim siva ekonomija je sve prisutna. To znači da negdje radite, poslodavac vam da na ruke dio plaće, a prijavljeni ste na minimalnu plaću, recimo. I to je veliki problem kojim su upravo oštećeni baš mladi ljudi na tržištu rada. Ugovor o radu na određeno vrijeme je dio naše kampanje, jer mi u HUS-u ne radimo sami, nego imamo, što vi kažete, savezništvo sa ostalim grupama ženskim, tako da mi surađujemo na tim pitanjima i sa Savezom samostalnih sindikata i sa Nezavisnim hrvatskim sindikatima. To su jedine središnjice koje imaju ženske grupe i mi koristimo svaku priliku da možemo osvještavati probleme rada na određeno vrijeme, pa ću ja danas iskoristiti isto priliku da vam prenesem i probleme i statistiku i posljedice rada na određeno vrijeme. Ugovor o djelu u Hrvatskoj nije više toliko prisutan kao što je bio nekada.
Međutim, konkretno šaptom radnici odlaze, pa tako su prije 4 godine sa Hrvatske radiotelevizije u jednoj noći preko 900 radnika je otišlo sa HRT-a. Meni su se tada javile 4 žene koje su od 96. godine radile na ugovor o djelu iz mjeseca u mjesec i koje ja trenutno zastupam i u fazi smo završetka prvostupanjskog postupka. Jedna od njih je i majka, a ostale nisu se mogle ostvariti jer zapravo nisu imale slobodnog dana. Do 2003. godine država uopće nije predviđala da bi one mogli imati uplatu nekih poreza i doprinosa na ime staževa. Apsolutno su bile nezaštićene, radile su uvijek, a onda kada su bile bolesne, onda su im mijenjale kolegice, a one su se liječile kako su znale i umjele. Kada smo pokušali s poslodavcem ostvariti komunikaciju da se taj problem riješi, nije ih to zanimalo, to nije njihov problem. Nudili su im povratak na rad preko agencijskog rada, što je novina na našem tržištu rada. Međutim, agencijski rad je novo zlo ovoga doba sada koje se događa. Jel? Tako da ugovori o djelu više nisu toliko velika priča na Hrvatskoj radioteleviziji, sada imaju rješenje u agencijskom radu. Agencijski rad, outsourcing i skraćeni rad i ugovor o malom dijelu. Ugovor o malom dijelu još nije došao na našem tržište, ono sada dolazi polagano preko Slovenije, tako da o tom dijelu neću ni govoriti. A agencijski rad ću vam malo više obrazložiti, on je pošast, zapravo upravo imamo zapošljavanje preko agencijskog rada u mesnoj industriji, primjerice PIK Vrbovec, Labud zapošljava radnike na agencijskom radu i to će biti dio nekakvih novih sindikalnih aktivnosti, inspekcija rada, jer ti radnici rade beskonačno u totalno nesigurnim uvjetima rada, plaća je uglavnom niža, što ne bi smjela biti, jer zakon štiti agencijske radnike, međutim, situacija je sad takva da je da se oni nisu sindikalno organizirani, što je veliki problem, s njima se da lako manipulirati, i sve više radnika je zapravo agencijskog tipa, pa onda imate, ne znam, Todorića koji zaposli u Zvijezdi agencijske radnike, tu tim agencijskim radnicima su i dio spremačica koje su uglavnom zastupljene žene, isključivo rade žene, i onda će raditi u jednom pogonu, će čistiti mjesec dana, u drugom pogonu će čistiti tjedan koliko treba, prema tome agencijski rad je novi način manipuliranja sa radnicima i veliko zlo ovog vremena u kojem vi i ja sada živimo. Jel? A širi se kao rak rana po Hrvatskoj, tako da naše nove sindikalne aktivnosti definitivno će biti u dijelu agencijskog rada. Moram istaknuti da je zadnji štrajk stjuardesa upravo Croatia Airlinesa bio sad su najavi novog štrajka, ali zadnji štrajk je bio vezan baš za agencijski rad, kada su se stjuardese Croatia Airlinesa udružile, zapravo veliki dio stjuardesa radi preko 2 ili 3 godine na avionima, zaposlene su bile preko agencija, pa onda bi nakon 3. ili 4. godine one dobile stalno radno mjesto. Međutim, tada su osmislili u Croatia Airlinesu tadašnja uprava da bi mogli izmisliti novo radno mjesto kabinske osobe na privremeno vrijeme. Pa su to rješavali na način da su stjuardese dovodili putem agencije, međutim stjuardese su putem tog štrajka uspjele izbiti priču sa agencijskim radom i većina tih žena je primljena tada u stalni radni odnos. Veliki su problemi upravo u toj djelatnosti, međutim tu su žene vrlo, vrlo organizirane. Sadašnja najava štrajka je u tijeku, pa ću opet iskoristiti priliku jer uprava ih strašno medijski napada i jako puno neistina ima. Radi se o tome da se od njih traži smanjenje plaće, što su one rekle dobro, ali onda neka i uprava smanji također svoje plaće, jer morate znati da u Croatia Airlinesu svega 1/3 ljudi radi u proizvodnji. Što mislim na proizvodnju? To mislim na pilote, mehaničare, stjuardese, a svi ostali zaposleni zapravo rade u uredima. Znači, proizvodnja mora zaraditi za ured, a ured smatra, dolaze novi menadžeri sa novim plaćama, a stjuardesama bi trebalo rušiti plaću ponovo. I to su neprihvatljive politike, nažalost, one će sada, da li će štrajk biti ili neće, ja za sada ne znam, postupak mirenja će tek biti, ali čisto da imate informaciju što se trenutno događa. Ja ne znam točno koliko je zaposlenih, ali nekih 1100
100-200 zaposlenih u Croatia Airlinesu, njih 400-500 radi baš u proizvodnji, a ostali su ostali su uredske i određene druge kancelarije, rade kancelarijski posao. Jel? Vezano za radnike koji rade u nesigurnim oblicima rada, opet ću iskoristiti problem pitanje zračne luke i spremačica koje su pogođene outsourcingom već u zadnjih 10 godina, opet može se reći da je outsourcing došao u Hrvatsku. Što se konkretno događa? Nisu poslodavci uvijek tako grozni, niti tako užasni, niti su sindikalci uvijek u pravu. Međutim, vi imate danas javne natječaje. Znači, da bi neka tvrtka dobila posao u zračnoj luci, ona mora proći javni natječaj. I kada oni dobiju javni natječaj, oni prolaze, radnici dobijaju ugovor o radu. Međutim, istekom tog javnog natječaja poslodavac bi htio produljeti radnicama i dalje njihov ugovor o radu, htio bi im dati ugovor o radu na neodređeno vrijeme, ali ne može jer upravo ovisi o tih javnih natječaja. Prema tome, kako jedna spremačica koja čisti avione može biti sigurna jer ona ne zna da li će tvrtka za koju ona radi, da li će proći na natječaju ili neće proći na natječaju. E sad, problemi i posljedice, jesmo na bez prava na sigurnost radnog mjesta, vi nemate pravo na zasnivanje obitelji. To je ova priča o Hrvatskoj radioteleviziji i ove 4 žene, samo jedna od njih je osnovala obitelj, druge nisu. Od 96. godine tamo rade, u takvim uvjetima one nisu imale privatnog života, razumijete? Bez prava na stan, većina takvih žena ostaje živjeti u svojim obiteljima, jel? Jer vi ne možete dignuti kredit ako radite na određeno vrijeme. Znači, nemate kredita, nemate mogućnosti za nekakvom ekonomskom neovisnošću, vi ste doslovce ovisna osoba, bez prava na djecu dva puta slučajno. I pitanje sindikalnog organiziranja je veliki problem, sindikalna scena je takva kakva je. Nažalost, mi se na sindikalnoj sceni faze razvoja idu isto tako sporo, još uvijek živimo u nekakvom mentalnom sklopu da će netko doći i riješit će probleme. Primjerice, htjela bih vam opisati sindikalni rad, evo danas konkretno iz DTR-a, mene su žene pitali, 50 žena u pogonu, pa gospođo, pa recite vi nama što da mi radimo, pa vi nama recite. Ja sam rekla, ali gledajte, ja ne mogu reći što ćete vi raditi. Vi morate odlučiti da li ćete ići u štrajk ili nećete. Ja ne mogu živjeti vaš život, ja ne znam kako vi rješavate svoj problem, ali odluka je na vama, jer sindikat nisu sindikalci niti sindikalne vođe. Sindikat su radnici, odnosno članovi koje mi okupljamo. I mi smo se rastali i oni su shvatile, dobro, mi ćemo onda u ponedjeljak se dogovoriti i mi ćemo vama javiti što smo mi odlučili. Ja sam rekla, ja sam servis koji vama će pomoći u vašoj odluci i u zaštiti vaših prava, ali ono što je, vi morate odlučiti. I taj dio, mi imamo dio problema u sindikalnom radu općenito, što članovi ne razumiju da se moraju izboriti za sebe, znate. Ja bih rado da vi to pošaljete, ali dajte se vi potpišete. Pa znate, ja imam probleme, ali ja to baš ne bih ja to tako riješio. Ili, to veliki je strah. Problem straha i nesigurnosti i na radnom mjestu je danas problem broj jedan. Brojke govore. Ovo je slajd koji sam uzela jednostavno da znate, idemo na brojke govore Jovice, da znate, mislim znate manje više sami da je kako je naše tržište rada, nikad gore nije bilo od kad ja radim. Jesmo na, nismo, nema ništa. Evo ih. 360.000 nezaposlenih je trenutno. Udio žena je 53%, radnici, nažalost, koji rade ne primaju plaću, su i dalje problem. I rad na crno i rad u sivoj ekonomiji je, i nažalost, rad na crno više nije toliko prisutan, ali siva ekonomija je, o tome će vjerojatno u zakonu o dadiljama razmatrati Karolina kad objasni zapravo tko radi u tom dijelu. Vezano za ugovor o radu na određeno vrijeme, mi imamo kampanje zajedničke od 2007. godine. Radili smo to sa uredom pravobraniteljice, pokojna pravobraniteljica Gordana Lukač-Koritnik je imala sluha, prepoznala je probleme i također je koristila priliku da objašnjava i poziva zapravo javnost na suzbijanje rada na određeno vrijeme. Mi smo tu praksu nastavili i sa ovom pravobraniteljicom. Problem je osobito, ja vidim, vi ste svi mladi ljudi, većina
od vas sigurno radi ili vaša obitelj radi na određeno vrijeme i više od 90% žena zapravo danas dobijaju ugovore o radu na neodređeno vrijeme, na određeno vrijeme. Taj ugovor o radu na određeno vrijeme, ukoliko ste zamjena za nekoga na radnom mjestu, može trajati prema našim zakonskim propisima dokle god nemate osobe. Znači imate ljude konkretno koji rade kao zamjena, malo mijenjaju Maru, malo Katu, malo Ivanu, pa tako prođe 10 godina, oni su i dalje na određeno vrijeme i to je zakonito. Jel? Međutim, ugovor na određeno vrijeme radi povećanog opsega posla ne može biti, ne može biti više dulje od 3 godine. Ugovori o radu na određeno vrijeme su definitivno problem jer ste vi u ovisnoj poziciji, nema sindikalnog organiziranja ili vam se ono kao takvo brani na radnom mjestu, uopće otkud ta ideja da bi se sindikalno organizirali, i to su problemi na kojima jednostavno treba utjecati na sve moguće načine. Međutim, poslodavci danas su smanjili prava od kad sam ja počela raditi u sindikatu. Mi, nažalost, sa svakim zakonom o radu gubimo sve više i više prava. Otpremnine su od onih do danas pale 10-orostruko, a nažalost sad ovim novim izmjenama vjerojatno idemo opet u neke restrikcije. Prema tome, priča o radu na određeno vrijeme će i dalje trajati. Ona je priča koja, vi zaista ne možete ništa, vi imate samo pravo na strah, nesigurnost i definitivno siromaštvo. I u tom dijelu mi pozivamo uvijek sve, a i ženska mreža s kojom smo surađivali imala sluha da se otvori pitanje problema rada u nesigurnim uvjetima. Tko je pogođen sa tim radom na određeno vrijeme, riječi ćemo opet na sindikalnu praksu. Najranjivija kategorija su trudnice i majke, zato što ukoliko ste trudni koliko ste trudni, činjenica da ste trudni ne štiti vas od otkaza ukoliko radite na određeno vrijeme. Prema tome, žene koje rade na određeno vrijeme nemaju nikakvu zaštitu od otkaza i češće dobijaju od muškaraca, dobijaju otkaz ili ponudu ugovora o radu na niže plaćena radna mjesta. Posebno za žene je danas problem povratka sa rodiljnog dopusta, jer žene dobijaju nove ponude ugovora o radu na niže plaćena radna mjesta. One se nama javljaju za pomoć, međutim, vrlo, vrlo rijetko se odlučuju na nekakvu sindikalnu aktivnost ili zaštitu putem suda, iz jednostavnog razloga jer radni sporovi traju od 5 do 7 godina u prosjeku. Žene se vraćaju na rad u ranjivom periodu, nakon rodiljnog dopusta, gdje su živjeli u jednom mjehuru zaštićenom sa svojim djetetom, i one će prihvatiti bilo što kad dođu na radno mjesto, samo da je mir i da plaća ide. Nadalje, vezano za rad na određeno vrijeme, radili smo tu anketu sa pravobraniteljicom tada. Anketa i dan danas je prisutna na web stranici pravobraniteljice za ravnopravnost spolova, pa slobodno možete pogledati. Vezano za zaštitu materinstva, rodilje, roditeljske dopuste, ajmo na to, na taj dio. E sad, to smo rekli da su one najranjivija kategorija, i vezano za konvenciju Međunarodne organizacije rada broj 183, to lobiramo od 2008. godine, zajedno sve tri sindikalne središnjice, obzirom da su unutra međunarodni standardi. Činjenica je da naknade za vrijeme rodiljnog dopusta u Hrvatskoj su za sada u redu, može se reći, u njih se nije diralo. Međutim, upravo pomoću ove konvencije bi uspostavili određene mehanizme da se te rodiljne naknade ne ruše, jer konkretno ja kad sam bila na rodiljnom dopustu, onda sam bila u tim vremenima kad smo dobijali 1600 kuna za drugih 6 mjeseci na rodiljnom dopustu, a u prvih 6 mjeseci smo dobijali 4250 kuna. To je bila najveća naknada na Zavodu za zdravstveno osiguranje. To je i dan danas najveća naknada, 4250 kuna. Tako da ipak danas žene koje odlaze na rodiljni dopust imaju naknadu u punom iznosu svoje plaće i drugih 6 mjeseci imaju 2500 kuna.
Nije to standard kojim se trebamo osobito veseliti, ali je puno bolji od onog vremena kojim sam ja bila na porodnom dopustu i mi želimo definitivno da on takav ili ostane ili da se poveća, naravno. Vezano za zaštitu materinstva dalje, moramo reći ovaj dio neplaćenog rada koji se odnosi na rad majki kod kuće. Malo statistike vezano za ovaj, za konzumiranje i za korištenje roditeljskog dopusta. Ja imam izravne podatke za 2010. godinu koje sam dobila od jedne savjetnice iz Zavoda za zdravstveno osiguranje. Vidite, za 2010. godinu je 102.000 bilo osiguranika. Od toga su 2042 oca, muškarca koristila tada rodiljni dopust, znači onih drugih 6 mjeseci, a za 2011. godinu sam našla podatke kod pravobraniteljice za ravnopravnost spolova gdje je, vidi se da je populacijska politika u padu, svega 67.000 je rodiljnih dopusta i očevi participiraju u ovih drugih 6 mjeseci, znači svega 2,57%. Možemo požuriti? Može, dobro. U stvari, mi smo i pri kraju. Drugim riječima, ja ću završiti samo sa, zapravo sa, treba uvijek svjedočiti, pa ja ću koristiti priliku da i svjedočim. Ja imam dvoje djece, moje drugo dijete je dijete sa poteškoćama, ima Down sindrom i moj suprug je nakon 6 mjeseci koristio rodiljni dopust. On danas isto je tako radi skraćeno radno vrijeme. Mi smo zapravo jedni od rijetkih roditelja koji rade i surađuju na tržištu rada, znači rade, ostvaruju i on radi, a mislim da smo vjerojatno jedini u Hrvatskoj gdje je suprug na 4 sata i upravo na porodiljnom dopustu. Tako da je moguće je to moguće je da se da postoje takvi slučajevi, međutim nismo pravilo, mi smo iznimka, je li? Ono što je zaključak, evo gotovi smo. Zapošljavanjem radnika u nesigurnim oblicima rada, ja se nisam dotakla volonterstva, onoga što vas izravno pogađa i ovih Mrsićevih mjera. Činjenica je da je to politika da se fiktivno smanji vojska nezaposlenih na Zavodu za zapošljavanje. Znači, to je definitivno glavni dio priče, a danas zaposleni na neodređeno vrijeme postaju manjina na tržištu rada i to je zapravo umjesto zaključka i to je to. Hvala. Evo ga. Hvala vama.